Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti i mreže TV Split. Kada se bude moglo ići u koncertnu dvoranu, upisati djecu nove vrtiće i dograđene osmoljetke ili pristupiti hospiciju, vjerovat će građani koliki je posao odrađen. Poručila je to splitska dogradonačelnica Jelena Hrgović-Tomaš, među ostalim komentirajući godinu na izmaku i najavljujući projekte koji bi svjetlo dana trebali ugledati u 2019. godini. Već tradicionalno na kraju godine splitski gradonačelnik i njegovi suradnici prirede blagdansko druženje s predstavnicima medija. Najbolja je to prilika da se rezimira godina, ali i predstave planovi za sljedeću. To je jako teško izdvojiti samo jedan projekt. Evo i malo prije smo tu s kolegama novinarima i razgovarali, pa nekako Karepovac i Šnjan vide kao najveću prekretnicu u samome gradu, ali ja bih rekla da je bilo puno malih detalja koji su učinili veliku razliku. I sad kad povlačimo nekako račun 2018. koliko god nalazimo puno razloga i za neko vlastito nezadovoljstvo da smo mogli možda više, bolje, uvijek misliš da možeš više, ipak ima i više stvari koje su pokrenute s mjesta i da se vide ti nekakvi tragovi i buđenja nekog zajedništva među sugrađanima i da svi razmišljamo prema nekom zajedničkom cilju. I to je možda najvažnije, da ipak smo složni oko toga da želimo dobro ovome gradu i naravno njegovim građanima. Dali smo sve od sebe, puno toga je pokrenuto. Možda evo najizraženiji projekti su upravo Karepovac koji je krajem prošle godine, ali zapravo tijekom ove se razmahao. One najkritičnije faze smo prošli i sad je to sad, što se kaže, lakše se diše sada. Međutim, još jako puno posla je pred nama, što na ovoj fazi koju treba završiti do kraja 2019. godine. Isto tako, tijekom 2019. trebamo ugovoriti sljedeću fazu kako bi se godinu iza jedno brdo smeća pretvorilo jedno brdo sa zelenilom i ugodno za život u blizini, a i na samom Karepovcu. A osim Karepovca kojim se ponose splitske gradske vlasti, niz je tu i drugih izuzetno bitnih projekata. Pokrenuti je projekt Žnjana. Žnjan je ove godine, kako je i predviđeno, bio u jednoj prijelaznoj privremenoj fazi. On će se tijekom 19. također pripremati, pa bi onda u 20. zapravo dobili i novi Žnjan. Ali cijeli niz projekata koji su infrastrukturni, pa evo prije svega suočeni sa velikim prometnim gužvama, smo pokrenuli niz poteza koji od onih manjih poteza smo ublažili samu blokadu grada od svake godine od 5 do 10% većeg prometa, što smo evo samo dijelom uspjeli ublažiti, mada ne u kompletno rješenju u samoj gradskoj luci. Međutim, evo sada namjeravamo izmjestiti autobusni kolodvor, organizirati željeznicu i željeznički kolodvor na Kopilici, oživiti Kopilicu, oživiti korištenje vlaka i samim tim poboljšati protočnost i smanjiti pritisak na gradsku luku koja je sama po sebi jako pritisnuta. To je nekako evo naš epicentar u prometnom smislu i životu našeg grada. Vrlo važna za provedbu raznih projekata bila i sjednica vlade u Splitu. Dakle, to je jedan veliki događaj. 16 godina je prošlo od zadnjeg boravka vlade u gradu Splitu. Je donijela mahom te velike infrastrukturne projekte državne važnosti, a sve što se u gradu Splitu događa na tom polju je državne važnosti. Planovi za 2019. godinu također su veliki. Kao posebno važan sektor ističe se obrazovanje i socijala. Kao što znate, moji su resori školstvo, obrazovanje, kultura, sport, socijala i tu je započeto nekoliko velikih projekata koji su od velikog značaja za sve nas. Imamo dvije škole, Pujanke i Mejaše, koje su već pokrenute. Pred nama je veliki izazov i škole Kamenšine koju planiramo u prvoj polovini 2019. također aktivirati. Izgradnja nekoliko vrtića i rješavanje tog pitanja, vrtić na Kili i rješavanje, odnosno dogradnja vrtića Ružmarin na Trsteniku. U kulturi imamo dva zanimljiva projekta, jedan je već poznata, trebao bi završiti koncem 2019. To je koncertna dvorana u Tončićevoj, a novi je zanimljiv, a to je aktiviranje dvorane, polivalentne dvorane Trgu Hrvatske bratske zajednice. Tako da sigurno da će biti nekih projekata koji će obilježiti zapravo i poboljšati život u gradu. Socijal je to sasvim sigurno najpoznatiji i najvrijedniji projekt izgradnje i dovršetka hospicija. Najvažnije za funkcioniranje grada je gradsko vijeće. Splitsko gradsko vijeće je ove godine dobilo novog i vrlo mladog predsjednika. Nije bilo planirano i očekivano, dogodilo se tako kako ste rekli, iznenađujuće i na brzinu.
Meni je velika čast što sam na toj funkciji i ovo je moj grad i tu sam se rodio i planiram cijeli život biti tu, tako da mi je posebna čast među tolikim brojem ljudi da sam baš ja imao čast i biti u gradskom vijeću i kasnije postati i predsjednik gradskog vijeća. Sam rad gradskog vijeća malo ocijenite, što je možda bilo ključno u ovom razdoblju? Pa eto, mislim da smo radili kvalitetno, da smo za vrijeme mog mandata, ne samo mojom zaslugom, da smo imali konstruktivne sjednice i da smo ih održavali češće nego što se to prije radilo. A ono što ja nisam zadovoljan, mislim da treba modernizirati ovaj rad gradskog vijeća i olakšati građanima i nama samima i medijima lakše praćenje i sudjelovanje u sjednici, jer radimo po nekim postulatima po kojima se ne radi u modernom svijetu 30 godina i to ja nastojim promijeniti i da nam bude svima lakše i da budemo efikasniji. Upravo je modernizacija rada gradskog vijeća jedan od ključnih planova za 2019. godinu. Ja sam se izborio i kroz rebalans i kroz proračun da napokon dođe to elektronsko glasovanje, što je svugdje ono najnormalnija stvar, da imamo osnove kao što je ventilacija u vijećnici i tako, čisto da možemo raditi kako treba. Posebne čestitke i želje za novu 2019. poslale su gradske vlasti svojim sugrađankama i sugrađanima. Svim građankama i građanima Splita želim sretnu i uspješnu novu godinu i puno zdravlja i sreće i svega ostalog. Pa ja svim našim sugrađanima i svim ljudima dobre volje koji dolaze u grad Split želim najprije zdravlja, a onda radosti, sreće i svega ono što žele sami sebi. Svim sugrađankama i sugrađanima, našim Splićankama i Splićanima, sretan Božić i svako dobro u novoj 2019. godini. Veliki dan za najbolje kaštelanske učenike i studente. U gradskoj upravi s dogradonačelnicom Jadrankom Matom Bosančić potpisali su ugovore o stipendiranju. Stipendija grada Kaštela koju su dobili najbolji učenici i studenti s tog područja bit će im od velike koristi u izvršavanju njihovih obaveza. Nitko od stipendiranih nije skrivao zadovoljstvo što je upravo baš on zadovoljio sve kriterije i dobio mogućnost za gradsku stipendiju. Ova stipendija mi jako puno znači kao poticaj, ne toliko u iznosu nego koliko u daljem radu, to jest daljem ohrabrivanju i cijele budućnosti. A u budućnosti bih htio postati kao koncertni izvođač. Iću sljedeće polugodište na natjecanja, pogotovo na neka prestižnija, ali u Hrvatskoj ću otići na primjer na regionalno, eventualno ako se plasiram na državno natjecanje. Ovo prvi put da koristiš ovu stipendiju grada? Pa prošle godine sam isto dobio ovu stipendiju, tako da ovo mi je drugi put. Ovo mi je prvi put da sam dobila ovu stipendiju, iznimna mi je čast. Znači, to mi je predstavilo nekakvu, to je prvo veliko postignuće zbog toga što su grad Kaštela jedan veliki grad i puno učenika koji su pokušali ostvariti nešto ovako, ali nisu uspjeli. I to što se moj rad nagradio puno mi znači. I to mi je zapravo velika motivacija u daljnjem radu i učenju, tako da sigurna sam da će pomoći u napredovanju. Svaki put kad budem učila, kad mi bude teško, sitit ću se šta sam postigla, tako da pokušat ću još bolje. Studentski život nije lak, pogotovo uz današnje troškove života i studiranja. Stoga ni ne čudi kako mnogi studenti moraju raditi neki dodatni posao kako bi financirali studentske potrebe. Gradska stipendija barem će i malo uljepšati studentski život. Studiram primaljstvo u Sveučilištu u Splitu, zdravstveni studij. Pa trudila sam se cijelu godinu, odbijala sam ocjene, baš sam se trudila ono. Radim u trafici preko vikenda i definitivno mi ono to treba i puno mi znači. Studiram primaljstvo i ova stipendija mi uvelike znači i hvala gradu. Ili ovo prvi put? Ne, dobila sam i prošle godine, samo ne od grada. Planiram nakon završetka faksa ostati i dalje u Hrvatskoj. Mislim da smo, da imamo potencijala za to. Iz grada Kaštela su posebno ponosni na svoje studente i učenike stipendiste. Ja čestitam našoj pametnoj mladosti. Ovo je tradicionalno da svaku godinu u ovo vrijeme blagdansko upriličimo svečanu dodjelu stipendija i to učeničkih i studentskih.
Ove godine je veći broj prijavljenih studenata i učenika po uspjehu, kriterij uspješnosti, što nas izuzetno veseli, znači da su naši mladi, kaštelani, pametni i vrijedni, a malo manji broj je studenata po socijalnom statusu. Ja ne mogu reći da se socijalni status studenata i učenika promijenio, nego mislim upravo da je to ta kategorija koja je prinuđena raditi i onda kako ostvaruju primanja po nekakvim drugim kriterijima, nisu mogli ostvariti kriterij po ovim našim kategorijama. Za stipendije je i ove godine raspisan natječaj, a posebno povjerenstvo je odlučilo tko će konačno i dobiti stipendiju. Ove godine smo dodijelili 116 stipendija, iako je bilo planirano 120. Kako je gospodin Mate Barun rekao, neki studenti su odustali jer su primili ove stipendije po državnom kriteriju, a ne može se primati, znači ako se prima državna, ne može se gradska i tako dalje. Mogu samo reći još u ime grada da najželja da ovi svi mladi ostanu i dalje u Kaštelima i da grad prepozna, kao što je i sada i u buduće, da prepozna njihove vrijednosti i kvalitete i da svi zajedno radimo na unapređenju našeg grada. Učenička stipendija grada Kaštela iznosi 400, a studentska 800 kuna, te ju stipendisti primaju 10 mjeseci. Splitski dragovoljni darivatelji ove su godine poklonili rekordni broj doza svoje krvi, čak 10.000. Za 10.000. darivatelja na transfuzijskom odjelu Kliničkog bolničkog centra Split upriličena je prigodna svečanost. Godišnji prosjek darivanja krvi u Hrvatskoj je oko 3.500 doza na 100 stanovnika. Ove godine Split je prešao tu granicu i to trostruko, pa su gradonačelnik i ravnatelj Crvenog križa tog posebnog donatora darovali blagdanskom košaricom i prigodnim poklonima. Pa prije svega humanost i ovo je moj peto davanje i volio bih da svi mladi isto tako daju, ništa ne košta, a spasit će nekome život. Koliko dugo ste darivatelj krvi? Ovo je peto davanje. Znači, godin dana, tako nešto malo više. I nastavit ćete? Naravno. Ja, koliki je čovječe, kao brdo odvalje. Ja mogu samo iskoristiti prigodu da se zahvalim klubovima davatelja krvi i svim dakle, davateljima na trudu i na humanosti koji ulažu tokom cijele ove godine. Svi oni skupa su pomogli da dođemo do ove brojke, odakle 10.000 prikupljenih doza krvi. Evo, mislim da ne možemo uopće zamisliti dakle, koliko ljudskih života dakle, spašeno sa ovom brojkom darovane krvi, ali evo, i ovo je nekakav motiv da u idućoj godini dakle, krenemo biti dalje. Zapravo ovo je laskava Titova grada Splita, a ovi ljudi su Split. I moja je dužnost ovdje i veliko zadovoljstvo zahvaliti svim davateljima, dobrotvornim davateljima krvi, njih 10.000 doza ove godine u gradu Splitu. To samo zapravo pokazuje koliko je grad srčan, koliko je dobar i koliko ljudi oko nas su dobri, a mi ih prerijetko ističemo, odnosno prečesto zaboravljamo. I ovo je prigoda kada je vrijeme darivanja, je vrijeme razmišljanja o drugima, da se baš lijepo poklopila ova jedna fascinantna brojka na koju svi u našem gradu možemo biti ponosni. Na odjelu transfuzije i jutros je bilo živo. Sva 4 kreveta koliko ih ima na splitskom KBC-u bila su popunjena, a u redu je čekalo još dvoje. Pročelnica odjela za transfuziju kaže kako su neki dani bolji, a neki lošiji, ali da se uvijek zbog velikog srca dalmatinaca podmire one nužne doze bez kojih KBC ne bi mogao funkcionirati. Nama bi trebalo oko 2000 mjesečno, neka to ne uspijemo, ali kako postoji hrvatska solidarnost, onda mi pomažemo jedni drugima, a ako baš i to zakaže, onda javno pozovemo davatelje, svi centri i na takav način pozivamo davatelje, uvijek se naši građani odazovu. Split je ove godine 2 puta iskazao veliko srce i svi mještani okolo i cijela naša županija i Šibensko-kninska, jer mi pokrivamo obe dvije županije. Tako da naši ljudi stvarno imaju srce i ja se u njima, nemam riječi za njih. Nova banka krvi prijeko je potrebna, budući da Split ljeti postaje grad s nekoliko stotina tisuća gostiju više. Dobra je vijest da su toga svjesni i u gradu i u KBC-u, pa će u 2019. taj projekt biti ostvaren. Mi smo svjesni situacije i zato radimo i stvarno se trudimo zadnje godine i zajedno sa gradom Splitom radimo projekt izgradnje nove banke krvi. Projektna dokumentacija je gotova, skoro će ići natječaj za izvođenje. Lokacija buduća je na Križinama, sve je to izabrano i nadamo se da će se to što
prije riješiti, tako da ćemo imati puno, puno mjesta i što više davatelja. Dakle, 10 godina je grad Split bio na negdje 4.500 doza krvi. Mi smo danas već na, dakle, 10.000, dakle, brojka je uduplana. Iznad smo državnog prosjeka, državni prosjek je oko 3,5 darovane doze na, dakle, 100 stanovnika, mi smo sad prešli ovaj 4. U Zavodu za transfuziju stanje je trenutno zadovoljavajuće, no na ovom odjelu itekako vrijedi ona da od viška glava ne boli. Stoga za kraj nije na odmet još jednom ponoviti tko sve može dati krv i tom plemenitom gestom spasiti nečiji život. Sve osobe iznad 18 godina koje se, dakle, osjećaju zdravo mogu doći ili na odjel transfuzije ili na, dakle, terensku akciju darivanja krvi i dati, dakle, i dati krv. Mislim da je najteže prvi put, a nakon toga u Splitskom prirodoslovnom muzeju otvorena je izložba o dalmatinskim orhidejama. Izložba prikazuje dio flore orhideja Srednje Dalmacije od otoka Visa, uključujući Brači Šoltu preko Kaštela i Kozjaka do Muća i planine Svilaje. U svijetu postoji oko 30.000 vrsta orhideja, a u Dalmaciji je pronađeno 80 vrsta. Sve dalmatinske orhideje sabrane su u katalogu koji prati izložbu. Katalog koji je stalo 73 svojte, odnosno mislim da je 56 ili 57 validnih vrsta, nekakve 4 su u auto svih mala digresija. I još je 13 hibridnih kombinacija. Ovo je jedan dio fotografije potječe još iz 80. Znači, htjelo se pokazati ta velika raznolikost koja obiluje orhideju u ovim krajevima. Izložba je kompozicija fotografija 60 vrsta i 12 hibridnih kombinacija orhideja, koje u cjelini prikazuju veliku raznolikost prirode Dalmacije. Ovdje u Prirodoslovnom muzeju su uvijek zanimljive, inspirativne i edukativne izložbe, pa kako je Nediljko rekao na početku svog govora, ja sam zaista bila jako iznenađena jer nisam ni znala da uopće orhideje u ovom, da uopće imamo prvo orhideje, krenimo od toga u Dalmaciji da raste, jer obično viđate po ovim našim velikim shopping centrima gdje se prodaju po nešto malo kuna one bijele, zato što si dobivate ljubičaste. Tako da je ova izložba, vjerujem, za nas sve koje posjetimo i koji dolazimo kod njih kao prvenstveno edukativna. A uz to što je edukativna, prirodoslovna je i pokretna. Cilj je omogućiti upoznavanje raznolikosti flore orhideja, među kojima je i nekoliko endema, te probuditi interes posjetitelja za njihovo očuvanje i zaštitu. Evo, rad skoro 40 godina i okrunjen je, dakle, sa jednom cjelovitom, do sada su bile orhideje Visa, Šolte, pa od Kaštela do Zagore, tako nekakve 4 ili 5 manjih izložbi, a evo, odlučili smo se na ovako jednu cjelovitu veliku, a razlog tome je u stvari želja Dubrovačkog prirodoslovnog muzeja da im postavimo jednu izložbu orhideja. U Hrvatskoj postoji 129 autohtonih vrsta orhideja koje su zaštićene zakonom. Može ih se pronaći svuda osim u pustinskim i polarnim dijelovima svijeta, no zbog krčenja šuma i pretvaranja livada u oranice njihov se životni areal sve više smanjuje, a to dovodi do izumiranja vrsta. Primjer su prašume Brazila i Kolumbije koje se polako raskrčuju da bi se napravilo mjesta za plantaže kave, pri čemu nestaju prirodna staništa orhideja. I nekontrolirano sabiranje rijetkih i ugroženih vrsta pridonosi njihovu izumiranju. Zbog toga se danas provode određene mjere zaštite te velik broj vrsta svrsta na listu Međunarodne udruge za očuvanje prirode ili je zaštićen Zakonom o zaštiti prirode. Nakon serije od 5 pobjeda, Split je sustigao poraz. Na Gripama je u 13. kolu druge ABA lige sa 78-72 bio bolji Dinamik. Zaslužena pobjeda Dinamika. Ne mogu reći da se moji igrači nisu borili. Toliko dekoncentracije nisam odavno vidio. Kada god moramo, mi nešto zakažemo. Sve što smo govorili nismo ispoštovali. Odigrali smo lošu utakmicu kao tim, rekao je razočarani Splitov trener Vladimir Anzulović. Bila je ovo prigoda žutima da uđu među prve 4 ekipe u ligi jer u 13. kolu poraze su doživjeli MZT, Spars i Lovćan.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bile su ove vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi vremenska prognoza.